Kvote za strane radnike čije su povećanje poslodavci sustavno tražili ostale su većim dijelom neiskorištene. U vladi kažu da su mjere aktivne politike zapošljavanja domaće radne snage dale rezultate. Prema podacima Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, mjera pripravništvo koja bi trebala zamijeniti stručno osposobljavanje u 3 mjeseca ove godine ipak nije polučila značajniji uspjeh. Dobro večer i dobrodošli u Temu dana. O stanju na tržištu rada razgovaramo s resornim ministrom Markom Pavićem. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vašim gledateljima. Evo, gospodine Paviću, vi ste iznijeli danas svježe podatke o stanju sa nezaposlenima. Ono se naravno mijenja kako se sustavno približava turistička sezona, kao i svake godine klasično pada. Ako gledamo ožujak ove godine i ožujak prošle godine, 46.000 nezaposlenih manje, otprilike, što je 20,6%. Jesmo li se zaista toliko popravili ili su ljudi iselili s Hrvatske pa ih nema više u evidenciji? Dakle, upravo točno govorite. Imamo nešto malo više od 166.000 nezaposlenih. Rekli ste i pravu brojku, preko 40.000 manje u ovo doba. No ono što još više veseli je da 60.000 više zaposlenih imamo u zadnjem kvartalu 2017. nego godinu dana ranije. Tako da imamo pozitivne trendove, popravljamo se, ali ne negiramo problem. Svjesni smo pitanja iseljavanja mladih iz Republike Hrvatske i upravo radimo na mjerama kako bi mlade zadržali u Republici. Aktivne mjere aktivne politike zapošljavanja zaključno sa 31. ožujka su govorile da je oko 30.000 osoba uključene u te mjere. Nakon što su mjera stručnog osposobljavanja bez zasnivanja radnog odnosa doživjela onako dosta kritike, rečeno je da se mladi izrabljuju za mali novac. Vi ste dosta aktivno promovirali novu mjeru pripravništvo, međutim, prema podacima Hrvatskog zavoda za zapošljavanje u prva 3 mjeseca ove godine samo 47 osoba iskoristilo tu mjeru. Mi smo aktivno promovirali cijeli paket. Paket je 2,5 milijarde kuna, od čega su 1,6 milijarde kuna mjere. Ono što mogu reći da imamo nekoliko mjera za privatni sektor. Cilj cijele reforme je bilo usmjeriti iz mjera privremenog zapošljavanja, što je SOR, većinom iz javnog sektora, u privatni sektor i trajno zapošljavanje. Pored samog pripravništva imamo potpore zapošljavanja koje su vrlo slične. Imamo porast od 22% za potpore zapošljavanje. Samo zapošljavanje, mjeru koju smo najviše ojačali da mladi mogu stvarati svoje tvrtke, i ne samo mladi, porasla je za gotovo duplo. Imamo 3.500 prijava u prvom kvartalu ove godine, koliko smo ukupno dodijelili potpora za samo zapošljavanje i prošle godine. SOR je opao za 40%. Prema tome, to su ključne brojke koje želimo komunicirati, da mjere koje ulaze, dakle, u privatni sektor, u trajno zapošljavanje, nam rastu, a mjere poput SOR-a padaju. Mjere pripravništva smo uveli od 1.1. Ona još nije dovoljno jasno i ni komunicirana prema privatnom sektoru. Imat ćemo jednu kampanju da je dodatno promoviramo, ali veseli da privatni sektor akceptira mjere i potpore za zapošljavanje, koje, još jedanput ponavljam, ove godine su na razini oko 3.500 zahtjeva u prvom kvartalu, a prošle godine ukupno smo imali 6.000. Sa 50% se financira država, dakle, zapošljavanje za pripravništvo u realnom sektoru. S druge strane je tu SOR koji je sufinanciran sa 100%. Hoće li poslodavcima onda biti atraktivno imati 50% troška kad mogu ovdje imati, pa recimo, relativno jeftinu radnu snagu mladih ljudi za 100% sufinanciranje? Pa i dalje vidimo po broju odbijenih zahtjeva za stručno osposobljavanje. SOR-u vidimo da je njihov velik broj. Ali nas veseli korištenje opet tih potpora koje isto ime dobivaju 50% plaće u privatnom sektoru. Ali samo 47? Ne. Potpore za zapošljavanje isto. Dobro. 50% za privatni sektor. 3.500 ih je ove godine iskoristilo, 6.000 u prethodnoj godini. Dakle, imamo dvostruko bolje nego prethodne godine. Potpore pripravništva, da, želimo poslodavce usmjeriti u to. Smatramo da nije prikladno da mladi odmah ulaze na tržište rada s minimalnom plaćom, ali to tržište i samo regulira. Možemo vidjeti da upravo i porezne olakšice koje smo za turizam osigurali ove godine, da je neoporeziv topli obrok i smještaj, da su najveći poslodavci najavili ulaganje upravo u povećanje plaća. A ono što me veseli, pristup Zavoda za zapošljavanje. Mi smo anketirali svih tada 190.000 nezaposlenih
24.000 je izrazilo želju za rad u turističkoj sezoni i njih smo spojili putem Dana poslova o turizmu u Zagrebu, Osijeku i Splitu sa poslodavcima i očito te mjere daju rezultate. Vlada je danas donijela odluku vezanu uz pripravništvo, odnosno jedan dodatak zabrani zapošljavanja u javnim službama, da se ipak to ne odnosi na pripravništvo. Najavljujete oko 3.000 radnih mjesta. Tako je. Današnjom odlukom smo omogućili mladim ljudima u reguliranim profesijama. Koje su to? To su naši liječnici, profesori, medicinske sestre, djelatnici u socijalnoj službi, u kulturi, da mogu naći priliku u Republici Hrvatskoj, ali kroz pripravništvo. Što znači da je to zapošljavanje, da to nije stručno osposobljavanje bez zapošljavanja, ne ide na minimalnu plaću i to nije bujanje administracije. Kolika plaća može biti? Pa dakle, ona je vrlo regulirana, dakle 75% ulazne plaće na to radno mjesto prvi godinu dana, s tim da dobar dio očekujemo da će ostati u sustavu, a prvi godinu dana financiramo putem Zavoda za zapošljavanje i Europskog socijalnog fonda. U iznosu od 100%? U iznosu od 100%. Prema tome, za prvi godinu dana osiguravamo iz Europskog socijalnog fonda, poslije ide na teret državnog proračuna. Zbog toga smo uveli mehanizam da pojedini ministar u resoru, dakle sektor zdravstva, socijale, kulture i socijalne skrbi, mora odobriti, a ministar financija se mora složiti jer nakon godine dana trošak ide na proračun. No to je isto tako mjera ostanka tih mladih koji moraju proći stručni ili komorni ispit da bi mogli ostati u sustavu. A ono što bi posebice istaknuo i 200 miliona dodatnih kuna pored svega ovoga iz Europskog socijalnog fonda za zapošljavanje 6 godina plaće za 200 specijalizanata liječnika da ih zadržimo u sustavu. Je li bilo pitanja iz realnog sektora zašto nije moglo onda biti više od tih 50% ako je ovdje s druge strane 100%? Mi bi vrlo rado dali 100% i trudili smo se. No pitanje konkurentnosti, odnosno tržišnog natjecanja i pravila Europske komisije kažu nam da ne možemo dati preko 50% privatnom sektoru. Tu smo maksimalno išli koliko smo mogli. Ovdje se radi o velikim iznosima Europskog socijalnog fonda i tu su nam ruke vezane. Ali isto tako nemamo limita u tim plaćama. Prema tome, ako netko želi dati veću plaću za ostanak mladih u Republici Hrvatskoj, to može pola će sufinancirati država ukupnog troška plaće. Govorili smo na početku emisije o tim kvotama za strane radnike. Poslodavci su sustavno tražili povećanje kvota, međutim, one su ostale neiskorištene. Što se dogodilo? Jesu li zaista poslodavci našli domaću radnu snagu ili nisu našli uopće radnu snagu? Nema čak ni stranaca koje mogu dovesti. Danas je najveći problem u Hrvatskoj nedostatak kvalificirane radne snage. Poslodavci više ne govore ni o porezima, ni o kompliciranim procedurama, već upravo o tome. Tu smo slični sa mnogim europskim državama. Evo, nedavno sam, jučer sam se vratio sa sastanka Europskog vijeća iz Bugarske. Bio sam kod francuske ministrice Pekino. Tu smo otprilike slični. Pitanje je sada dugoročno rješavanje tog problema. Se radi usklađivanjem tržišta rada i obrazovanja, što ministrica Divjak radi. Tu imamo programe od 17.000 STEM stipendija. A kratkorečno želimo maksimalno aktivirati domaću radnu snagu. Pristupom koji smo imali i za turističku sezonu, rekao sam, anketirali smo svih 190.000 nezaposlenih, 24.000 je htjelo ostati i raditi u sektoru turizma. Kvote smo tek onda krenuli koristiti i koriste se kada se ne može naći domaća radna snaga. I ono što mogu reći kao ministar rada, da mi je zadovoljstvo da su vrlo malo iskorištene. Od 22.000 novih kvota koje imamo za novo zapošljavanje u ovoj godini, iskorišteno je samo 6.200, dakle nešto više od četvrtine. Ali poslodavci dalje kažu da nema radne snage. Poslodavci traže radnu snagu i upravo radi toga, s obzirom da kad gledamo od kojih država su te kvote iskorištene, su najviše iz susjednih zemalja, pokušavamo poslodavcima omogućiti pristup tržištima rada određenih drugih zemalja koje mislimo da su nama bliske. U Ukrajini ste bili. Upravo je to posjet Ukrajini gdje sam sa ministrom Revom dogovorio, potpisao sporazum o suradnji, a ovaj ponedjeljak su šef, odnosno ravnatelj Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i zamjenica ravnatelja njihovog državnog zavoda za zapošljavanje potpisali sporazum o suradnji gdje će razmjenjivati podatke. Dakle, poslodavcima imaju kvotu, ali im je često teško doći do stranih radnika. Na ovaj način ćemo osigurati pristup tim stranim radnicima, konkretno u Ukrajini. Čekamo, Hrvatska je sve napravila što se tiče sporazuma iz Bosne i Hercegovine. Čekamo da oni formiraju svoje radne skupine. Prema tome, cilj nam je aktivirati domaću radnu snagu,
U sve mjere smo uključili obrazovanje, želimo ih aktivirati prvenstveno u sektoru građevine i turizma, a ono što ne možemo, pomoći ćemo našim poslodavcima da iz prijateljskih i bliskih zemalja omoguće uvoz, ali srećom te mjere se samo koriste za sada nešto više od četvrtina. Hvala vam što ste bili gost Teme dana. Hvala i vama.